إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu te bareke ve taala, od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on, i da je Muhammed alejhi salatu ve selam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah te bareke ve taala uputi na pravi put i do pućenika, koga on subhanahu ve taala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistiniti govor Allahov govor, a najbolje upute uputa poslanika alihi salatu wasalam, a najgore stvari vjeri su novotari. A zatim, na prošloj džumanskoj hutbi govorili smo o tome kako melek smrti uzima dušu vjerniku, a kako nevjerniku. A danas ćemo, ako Bog da, inšallah, govoriti o mudrostima smrti. Islamski učenjaci, Allah im se smilovao, su spomenuli nekoliko mudrosti smrti. Jedna od tih mudrosti smrti jeste da posredstvom smrti dolazi do izražaja Allahova apsolutna moć upravljanja fazama kroz koje prolazi njegovo stvorenje. Tako uzvišeni stvoritelj Allah stvori čovjeka od ništa i daje mu da prođe neke faze, mijenja mu lik i učini ga kao savršeno stvorenje koje čuje, vidi, govori, kreće se, ženi se, razmnožava se, jede, pije, živi na zemlji i koristi sve blagodati koje mu je Allah podario. Nakon određenog vremena, istoj toj osobi oduzme sve te blagodati na čelu sa životom. Sve koje što mu je podario. Iz čega se razumije Allahovo apsolutno gospodarstvo nad robovima i Allahova volja koja mora da se ispuni i da se ispoštuje, i da su sve duše u Allahovoj ruci, i da Allah uzima dušu onome kome on hoće, onda kada on hoće, i da ostavlja u životu onoga koga on hoće, i da daje život onome kome on hoće, onda kada on hoće. I time ne može niko da upravlja. Zbog toga je smrt jedna od posebnih dokaza Allahovog postojanja. Zato Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu, kada se obraća nevjernicima koji ne vjeruju u Allaha i proživljeni i sudnji dan, kaže Allah subhanahu wa ta'ala: a zašto vi kada duša dođe do grkljena i kada vi to gledate, a mi smo mu bliži, to jeste toj osobi, a smrt joj je bliža od vas, a vi to ne vidite, zašto je, ako poričete proživljenje, ne povratite ako je istina to što govorite? Zašto vi koji ne vjerujete u Allaha kao gospodara i proživljenje, zašto
smrt je vi budete toga svjedoci. Svejedno vi umirete ili neko pored vas. I to svjedočite, vidiš to svojim očima. Zbog čega ne upotrebiš neku silu da to spriječiš? Kad krene čovjeku duša da izlazi iz tijela, zbog čega ne spriječiš to? Ako ne vjeruješ u Allah i ne vjeruješ da on uzima dušu, zbog čega ne nađeš neku metodu da spriječiš kad Allah odredi nekom da uzme dušu, da spriječiš to? Ili nakon što je uzme da mu je povratiš? I znaju da je to nemoguće. Zato je smrt Allahova mudrost iz koje se razumije sama po sebi Allahova apsolutna vlast nad robovima. I da smrt ne može niko da spriječi i da njom upravlja. Druga mudrost. Smrt jeste što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio smrt kao i život da bi iskušao ljude ko će bolje da postupa. Svrha čovjekovog boravka na ovome svijetu je jedna. Sve ostalo dolazi usput i pospješuje ovaj glavni cilj, ovu glavnu svrhu. Ta glavna svrha jeste pokornost Allahu. Što iskrenije i što ispravnije. To je svrha čovjekovog boravka na ovome svijetu. Zato Allah kaže: "Wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun." Stvorio sam ljudi i džine da me obožavaju, to je to. I kaže Allah, on je taj koji je stvorio život i smrt da bi vas iskušao ko će bolje postupati. Šta to znači bolje? Kažu komentatori Kur'ana, bolje znači ko će iskrenije raditi i ispravnije. I jedno i drugo. I iskreno i ispravno. Allah je stvorio život i smrt da bi nas iskušao ko će od nas raditi iskrenije i ispravnije. To jeste slijediti poslanika, ali sa sramom onome što radi. I to je prihvatanje objave. I Allah nas je zbog toga stvorio, zato teško čovjek koji ne razumije svrhu svojeg stvaranja. I to je danas generalno veliki problem, što većina ljudi na zemlji uopće ne zna zbog čega je stvoren. Ako čovjek ne zna zbog čega je stvoren, onda srlja u različitim zabludama i traži svrhu života u nečemu što mu Allah nije propisao i nije mu dao da to bude smiraj za njegovu dušu. Zato ne možeš i da je nađeš. Nema smiraja duši u dunjalučkim stvarima. Ne postoji. Smiraj duše postoji u vezi između čovjeka i Allaha. I to je Allah tako stavio. Jer je to svrha zbog koje si stvoren. Allah te stvorio. I kaže ti, o čovječe, ja sam te stvorio zbog toga. Tvoja svrha stvaranja je to. Ako se tako budeš ponašao, živjet ćeš lijepim životom. A ako se od toga okreneš nečemu drugom, živjet ćeš teškim životom. I zato čovjek koji ne poznaje ovu svrhu i ne živi svoj život u skladu sa ovom svrhom, on živi teškim životom. On može da se pokazuje kako god hoće. Može da ima novca koliko god hoćeš. Može da ima nekretnina koliko god hoćeš. Može da ima auta koliko god hoćeš. Može da luta gdje god hoće, ali život njegov duševni ovdje je džehennem. Njegov duševni život je džehennem. Kad bi ti otvorio prsa da ti pokaže kakav džehennem živi duševni, začudio bi se. Jer Allah nije ostavio da neko doživi duševni smiraj time što ostavi gospodara. To je nemoguće. A radi sve za dunjalu. To ne postoji.
Već je ta smjera Allah dao u skladu s ovim ciljom, da Allaha jednog jedinog obožavaš. Pa je mudro smrti da nas Allah subhanahu wa ta'ala stvar radi života i smrti, kao što kaže Allah, da nas iskuša ko će iskrenije da radi, iskreno prema Allahu, i ko će ispravnije, to jeste u skladu s onim što radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Naredna mudrost, kažu islamski učenjaci, jeste što se sa smrću vjernik, onaj koji Allaha vjeruje subhanahu wa ta'ala i živi vjeru, što se rasterećuje od ovog svjetskih problema i nedaća i musibeta i ide ka džennetu, ka vječnom uživanju. Sa smrću mu se ubrzava put ka tom vječnom uživanju. Dok nevjerniku sa smrću se ubrzava put ka vječnoj kazni. I na taj način mu se smanjuje mogućnost griješenja. Zato mu je bolje kad je Allahu nepokoran što prije da ode s ovoga svijeta. A onome koje je Allahu pokoran, a čeka ga džennet, što prije da ode s ovoga svijeta. U tom smislu se i prenosi jednog drugog Allah poslanika alejhi selam koji zove Ebu Derda, da je rekao svakom vjerniku i svakom nevjerniku je bolje da što prije ode s ovoga svijeta. Zatim kaže, ako mi neko ne vjeruje, neka prouči kuranski ajet u kojem Allah kaže وَمَا عِنْدَ اللَّهِ خَيْرٌ لِلْأَبْرَارُ. A ono što je kod Allaha, što je Allah pripremio u džennetu, je bolje za dobre Allahove robe. To jeste ono što je pripremljeno tamo, se ne može uporediti sa onim što čovjek ovdje živi, pa makar živio i najljepšim vjerničkim životom. Zato Allah kaže, ono što je kod Allaha je bolje. Pa ako je vjernik na stepenu kod Allaha da zasluži džennet, njemu je gubljenje vremena na ovome svijetu. I bolje mu je što prije da ode s ovoga svijeta. Kada također ide vjerniku, čitajte, kaže kuranski ajet u kojem Allah kaže وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرُ أَنْفُسِهِمْ. I nemoj da misle nevjernici na to što im mi dajemo dug život, je to dobro za njih. إِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُ إِثْمًا. Mi im dajemo dug život kako bi što više činili grijeha. I onaj koji u grijesima, Allahu se ne kaje, živi takvim životom, njemu je bolje dođe što prije. Jer na taj način se smanjuje mogućnost činjenja loših dijela, a to je povezano sa njegovom kaznom na budućem svijetu. Što duže neko živi u grijesima, ne kajući se, njemu je kazna gora na budućem svijetu. Zato kaže on, Allah mu se smilovao, bolje i vjerniku koji čeka džennet, i svakako to ne znamo. Zbog toga vjernik kad moli Allaha kaže Allahu daj mi život onda kada je život bolji za mene, a smrt onda kada je smrt bolja za mene. Jer ti ne znaš kada je život bolji za tebe i ne znaš kada je smrt bolja za tebe. To Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Dakle, jedna od mudrosti jeste da se rastereti vjernik dunjalučkih muka i da krene ka vječnom boravištu, ka dženetu kojom Allah subhanahu wa ta'ala obećao. Naredna mudrost jeste da se sa smrću rasterećuje zemlja, rasterećuju se ljudi, životinje i drveće od loše osobe koje ode s ovoga svijeta. I ljudi, i zemlja, i životinje, i drveće se rasterećuju od loše osobe koja ode s ovoga svijeta. Bilježi vam Buhari da je jedne prilike pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem prošla dženaza, neko preselio. Pa upita poslanika alejhi ve sellem mustarihun ev mustarahu minhu. Kaže, odmorio se ili se od njega odmorilo.
odmorio se ili se od njega odmorilo, pa prisutni začuđeno upitaš Allaha poslanice, šta znači odmorio se, a šta znači od njega se odmorilo? Pa reče poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahov rob vjernik sa smrću se odmara od ovosvjetskih briga, tegoba, musibeta, iskušenja. I ulazi u Allahovu okrilje, Allahovu milost i svakako Allahovu nagradu. A griješni, kad preseli, odmore se, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od njega zemlja, ljudi, životinje i drveće. Sve se od njega odmori. Možda i kod nas ostao običaj da kad neko preseli kaže odmori se. Inša Allah se odmori ako je bio vjernik. A ako nije bio vjernik, na ome svijetu će se svi odmoriti od njega, to jest od njegovog zla i njegovog lošeg ponašanja. I ako se poveća broj takvih ljudi, onda oni mogu biti razlog Allahove kazne mjestu u kojem se oni nalaze, mogu biti razlog da Allah stanovnicima toga mjesta zabrani kišu, pa tako da zbog toga imaju štetu i zemlja i ljudi i životinje i drveće svi. Zato se od njega odmaraju oni koji ustaju na zemlji. A ono što ga čeka poslije smrti, to je posebna katastrofa i o tome ćemo svako, ako Bog ne išla govoriti, kada mu dođe vrijeme. Kažem mu Allaha, molim da prosi meni veoma tega. Bismillah, alhamdulillah, u salatu, salamu, u salamu, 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 salamu. Posljednja peta mudrost smrti, kažu islamski učenjaci, jeste to što se sa smrću prekida mogućnost činjenja dobrih dijela. Čim čovjek preseli, prekida mu se nagrada za dobra djela i mogućnost da čini dobra djela. Nema više mogućnosti. U ovome je, kažu, pouka onome koje živi. Da dok je živ, čini dobra djela koja mu koriste poslije smrti. A to su tri stvari koje je spomenuo poslanik alejhi selam. Da iza sebe čovjek ostavi korisno znanje koje će se ljudi koristiti, da iza sebe ostavi neku i vakuf, neko trajno dobro i da iza sebe ostavi hajrli odgojeno dijete, ne bilo kakvo. Odgojeno dijete koje će molit Allaha za njega. Nagrada za dobra djela prestaje sa smrću, osim kada su u pitanju ove kategorije ljudi koje su ove stvari radili dok su živi bili. I ovo je motivacija vjerniku da kad dođe trenutak smrti nema više mogućnosti za činjenje dobrih djela. Ako si ostavi za sebe neko znanje pa se ljudi njim koristi, mačeš se vap sve dok ljudi se koristi tim znanjem. Ako si za sebe ostavio neko dobro, imat ćeš nagradu dok se to koristi i dijete ako si odgojio. Onako kako treba. Zbog toga su ovo najvažnije investicije živom za ono što dolazi poslije smrti. Svakako i dok je živ ima nagradu. Ali posebno je to izraženo poslije smrti jer tad nemaš više mogućnost da učiniš dobro djelo. Pa se smrću prekida mogućnost da činiš dobro djelo osim ove tri situacije. I također su na ispitu oni koji ostaju posle umrlog. Na ispitu kad je u pitanju rodbina, šta će uraditi sa njegovom imovinom koju je ostavio? Hoće li je podijeliti na šerijatski način, onako koje je vjerom propisano? Ne po običajima i adetima, nego kako je vjerom propisano da se to podijeli. I ljudi mnogi ne znaju. Kad čovjek ode s ovoga svijeta, preseli, ja, ti, bilo kod nas, ono što je on posjedao, ne smije da se takne. Ne smije da se takne. Dok se to ne podijeli šerijatski.
Ne smije ništa se takne. Osim, kažu islamski učenjaci, ako se nema mogućnosti za čefijine, u ovom našem slučaju transport i tako dalje, uzmeš od njegovog imetka za čefijine, uzmeš od njegovog imetka za transport. Mimo toga ništa ne smije se takne. Ništa. Dok se ne sedne i podijeli se. Ko je živ, je li živa supruga, su živi roditelji, su živa braća, sestra i tako dalje, djeca koje živi. Okupi se i onda se to podijeli. Svakako, ako nije to već za vrijeme života riješeno. Govorimo o imovini koja nije riješena za vrijeme života. Niko ne smije ništa da takne dok se to ne podijeli, jer to tebi ne pripada. Tačno je Allah propisao u Kur'anu. I to je od rijetkih propisa nasljedno pravo koje je Allah u Kur'anu, kur'anskim ajetima objasnio. I tu nema lijevo i desno, to se tačno zna precizno koliko kome pripada. Svejedno preselio ti ili ti preselila žena i za sebe ostavila imetak. Ili preselio ti otac za sebe ostavila imetak. Ili ti preselila majka ostavila sebe imetak. Ili ti preselila nada ostavila sebe imetak. Nema to ko stigne kupi. To je zabranjeno. Imetak nastrani onda se dijeli onako ko treba da se podijeli šerijatski. Pa sa smrću onih koji ostaju budu iskušani. I to se nakon toga, nakon tih, tog nasljedstva dešavaju ogromni problemi onima koji ostaju. Kome, koliko, ko će uzeti tako da se... To je došao šerijat, Allahov zakon, da se poštuje praktiku i da nema tu problema. Preseli osoba da ima šta imao. Imao je kuću, imao je auta, imao je, ne znam, toliko novca, ušteđevine, imao je zlat, imao je sve da gomilo. Koliko je vrijednost toga? Toliko i toliko. Koga ostavi za sebe? Ima ženu, nema ženu, ima djecu, nema djecu, ima roditelje, nema roditelje. Sve se tačno zna šta je. Tebi je ovoliko, onome, onoliko, ovome, onoliko, popravni 100%. I nema razilaženja nakon toga. Zato sa smrću oni koji ostaju, čovjekove rodbine budu iskušani. Kako će postupiti sa imetkom kojeg je ostavila ta osoba, iza sebe. Također budu iskušani kad su u pitanju njihovi međusobni odnosi. Često dok su tu glave kuće i starešine kuće, to funkcioniše do nekle. Kad mu Allah dade smrt, onda to izađe na vidjelo mnogo tih stvari. Pa su iskušenje po pitanju toga. Na iskušenju se također kako će ga ispratiti sa ovoga svijeta. Hoće li ga ispratiti onako ko treba? Hoće li ga ukopati na mjesto u kojem trebaju da ga ukopaju? I ovo je izuzetno važna stvar. Umrli ima pravo da se ukopa na mjesto gdje to dolikuje muslimanima. I dešava se, da se ovdje muslimani, u ovoj državi ovdje, ukopavaju sa nemuslimanima u isto groblje. U isto mezarije. I onda te neko zove da klanjaš nekom dženazu. Na kojem mezarije, da to je to mezarije. Jel moguće to? Jel moguće to da se narod izgubi do te mjere? Da mu je sve jedno da prođe pored stotinu krstova i da se između dva krsta ukopa i da je to porodici normalno i da je on toliko daleko živi od vjere da je nakon toga zaslužio da ostavi iza sebe potomstvo koje ne zna gdje da ga ukopa. To su katastrofe. To su katastrofe. I to je jedna od kazni osobi koja je, dok je živa, daleko od vjere. Ovdje se tačno zna gdje imaju dijelovi muslimanskih mezarja gdje možda se ukopa. Što to? Ako ćeš ovdje, ako ćeš dole, ostavi oporuku. Nemoj čekati 60. godinu. Odmah, kaže, ja ako preselim, terajte me dole. Ja ako preselim, ukopajte me ovdje. Ostavi oporuku. Ne znaš kada će otići sa ovoga svijeta. I onda je taj način ukopa dokaz poniženja osobe koja je živjela u životu na ovome svijetu. I to je dokaz da, da je bio udaljen od vjere ili udaljen od vjere skroz. A svakako i oni koji pristanu da to urade. Zbog toga treba obavještavati širiti muslimanima koji ne znaju da od njima imaju mjesta
gdje može musliman da se ukopa zajedno sa muslimanima. Svejedno ti cali su, ti cali su odrasli osoba ili djece. Bez razlike. Imaju posebno mjesto za to. I ne smije čovjek sebi da dozvoli da je toliko udaljen od vjere. Da je toliko udaljen od vjere da ne zna gdje mu je džamije, da ne zna gdje mu je džemat, da ne zna gdje mu je groblje, mezarje u koje treba sutra da se ukopa. I onda se priča o nekom islamu, o nekom ponosu, o nekom islamijetu, muslimanijetu i tako dalje. To su katastrofe. To su katastrofe koje se dešavaju. Zato i to je manet porodici. Gdje se ukopava osoba koja preseli? I to je njima vid iskušenja također. I ostale stvari koje se ubraju u iskušenje. Dakle, ova posljednja stvar, mudrost, jeste da se zasvrću, prekida mogućnost za činjenje dobrih djela, osim u tri slučaja koja smo spomenuli, i da porodica, familija, ostaje na iskušenju, na ispitu, po pitanju nekoliko stvari koje smo spominjali. Zato molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari lijepu smrt. Allaha molimo da nam podari lijepu smrt. Allaha molimo da nam podari lijepu smrt. Da nam podari smrt onda kada je smrt bolja za nas, a život onda kada je život bolji za nas. Allaha molimo da nam podari smrt onda kada je smrt bolja za nas, a život onda kada je život bolji za nas. Allaha molimo subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe, da nas vede u džennet sa poslanikom alejhi salam, sa dobrima, sa učenima, sa šehidima. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da pomogne muslimanu u cijelome svijetu. Allahumma amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.